Poštovani gledatelji, dobrodošli u Miris zemlje. U ovotjednoj emisiji Pogledajte. Što donosite, kada bi mogao stupiti na snagu prijedlog zakona o nepoštenoj trgovačkoj praksi, doznajemo od prvog čovjeka Ministarstva poljoprivrede. Saznajemo i kolike su štete od mraza na bjelovarskom području, a na splitskim prokurativama posjetili smo najveći sajam ekoloških proizvoda u Hrvatskoj. Od njive do vrtića i škola, projekt je u kojem sudjeluju sisačka obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Hrvatska vlada nedavno je usvojila prijedlog zakona o nepoštenoj trgovačkoj praksi u lancu opskrbe hranom. Što taj novi zakonski akt donosi, na koga se odnosi te kada bi mogao stupiti na snagu, doznali smo od prvog čovjeka Ministarstva poljoprivrede Tomislava Tolušića. Vlada je prije nekoliko dana donijela zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi u lancu opskrbe hranom, te ga je uputila u saborsku proceduru kako bi mogao stupiti na snagu te zaživjeti i na terenu. No što će taj zakon značiti? Zakon regulira nepoštene trgovačke prakse naših trgovaca, ali i naših otkupljivača. On se odnosi na sve trgovce koji imaju promet zajedno s povezanim društvima većim od 100 milijuna kuna i na otkupljivače koji sa svojim povezanim društvom imaju promet veći od 50 milijuna kuna. Tolušić je istaknuo da su u samom prijedlogu zakona navedeni primjeri nepoštene trgovačke prakse i to njih 30-ak. Od plaćanja ulaska u trgovinu, plaćanja ulaska na policu, plaćanja marketinških usluga, širenja trgovačkih lanaca po nekim drugim zemljama, situaciju da danas predate robu, za 2 mjeseca vam otkupljivač kaže imate 20% otpisa ili kala, što definitivno nije normalno, predali ste ju danas. Da vam neko za 2 mjeseca govori da nešto nije štimalo. Govorimo o dampinškim cijenama i o nizu drugih stvari. Zapravo činimo sve što možemo da tržišni sustav uredimo na jedan normalan način, da ono što je do sad bilo nepošteno, da to riješimo iz te priče i da u tom kompletnom lancu primarni proizvođač, otkupljivač, trgovac, da svi normalno žive, a ne samo pojedina skupina. Naravno da je predviđeno i nadležno tijelo koje će kontrolirati provodi li se sve što je tim zakonom predviđeno. Kao kontrolno tijelo i tijelo koje propisuje kazneno upravne mjere i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Kazne su za teže povrede 3,5 milijuna kuna po povredi za pravne osobe, 1,5 milijuna za fizičke osobe, a za lake povrede to su vam kazne 1 milijun kuna za pravne, odnosno 500 000 za fizičke osobe, znači poprilično, ja bih rekao, velike kazne. Ministar je pojasnio zašto će se o samoj provedbi ovog zakona brinuti Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, a ne prekršajni sud. Kod agencije nema zastare, puno je brža, puno su veće kazne i mislim da ćemo puno prije natjerati ljude da se dovedu u red. Ministar očekuje da će Sabor zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi u lancu opskrbe hranom usvojiti tijekom ljeta. Zakon je poslan u saborsku proceduru, očekujem da će biti usvojen, nadam se, tijekom ljeta. Za one ugovore koji se sklapaju nakon donošenja zakona, znači za nove ugovore, zakon stupa na snagu odmah, a za one koji su već sklopljeni, znači svi naši trgovci i otkupljivači moraju se prilagoditi zakonu do 31.12. ove godine. Prema tome imat će par mjeseci da se usklade. Nakon toga, ako se ne usklade, nažalost morat ćemo primjenjivati zakonske odredbe koje govore o kaznama. Iako se u Hrvatskoj taj zakon donosi tek sada, o njemu se govori posljednjih 10-ak godina, ističe ministar Tolušić. Pa o tom zakonu govorimo na razini Europske unije zadnjih skoro 10-ak godina. Kod nas nije bilo hrabrosti da se taj zakon donese. Kratko i jasno, govore poljoprivredni proizvođači već dugi niz godina u kojim su problemima, ali očito su uvijek neki drugi lobiji bili jači. Ova vlada nema problema sa lobijima, želimo samo pošteni fer odnos prema našim proizvođačima i prema trgovcima i prema otkupljivačima. I bez obzira što je bilo puno pritisaka, pogotovo strane trgovaca, se ovaj zakon ne donese, ja problema s tim pritiscima nemam i zakon je tu. Tako će svi oni kojih se ovaj zakon tiče imati dovoljno vremena da se prilagode odrednicama koje propisuje zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi u lancu opskrbe hranom. A koliko će ga se svi pridržavati, bit će vidljivo kada zakon stupi na snagu. U svakom slučaju, s njime će hrvatsko tržište biti stepenicu bliže regulama koje propisuje Europska unija.
Da se uz pomoć europskog novca i programa te uz prave ljude kod nas može razviti doista dobra priča, potvrđuje tvrtka Frutarija. Iako je sjedište u Splitu, prije nekoliko godina u Lipiku su izgradili najmoderniju hladnjaču kapaciteta preko 3000 tona, s koje se unazad nekoliko godina u brojne škole diljem Hrvatske distribuira razno voće. I to otkupljeno od domaćih hrvatskih proizvođača. Da kod nas ima svijetlih primjera kako se može uspjeti s nekom investicijom koja se naslanja na poljoprivrednu proizvodnju, u ovom slučaju na voćarstvo, dokaz je tvrtka Frutarija koja se bavi distribucijom uglavnom svježeg voća i povrća i to hrvatskog porijekla. Corn business je broj jedan jabuka, a onda po sezonama kako dolaze, evo sad su trešnje i jagode, doće se uskoro marelice, nektarine, breskve, kukuruše, čerac, pa će šljive. Pa će doći mandarina i jabuke skupa i tako u krug svake godine. Kako bi voće koje distribuiraju diljem zemlje mogli adekvatno skladištiti, prije nekoliko godina u Lipiku su izgradili hladnjaču koja je slijedila najnovije svjetske trendove. Ulo hladnjača Frutarije d.o.o. je sagrađena prije 3 godine, 14. godine sagrađena i realiziran projekt jedan zajedno sa IPARD-om i Zagrebačkom bankom koja je poduprla naš projekt. Hladnjača je sa posebnom tehnologijom za čuvanje jabuke na duži vremenski period, odnosno uspaljivanja njenoga, kapaciteta je negdje oko 3000 tona, to je 3 milijuna kilograma što se tiče jabuke, iako Frutarija iz ove hladnjače isporuči više od 10.000 tona različitog voća i povrća osim same jabuke. Za izgradnju ovakve hladnjače baš na lipičkom području, a koja je realizirana uz pomoć predpristupnog programa Europske unije IPARD, odlučili su se iz nekoliko razloga. Smisao je bio takav da od 14. godine kad smo i mi počeli sagraditi, ovome kraju damo jednu, ajmo reći, i nadu i sebi mogućnost za poslovanje, jer ovoga fali inače u Hrvatskoj, a u ovom kraju posebno. Znači, Lipik je bio devastiran, sami znate, do temelja. I ovakvi projekti u ovim krajevima daju nadu ljudima. 2014. godine, kada se ova hladnjača gradila, ta investicija proglašena najvećim projektom u Slavoniji za 2014. godinu. Iako su tada mnogi bili skeptični da će na ovom mjestu niknuti ovakav pogon, investicija čija se vrijednost procjenjuje na oko 3 milijuna eura uspješno je realizirana. Iako je koriste za skladištenje cjelokupnog asortimana domaćeg voća, najviše prostora otpada na skladištenje jabuke. Jabuke se nakon čuvanja moraju oprat, iskalibrirat, odijeliti one koje su bolje kvalitete od neke koje su lošije. Samo najbolje ide put trgovačkih lanaca i put škola. Ima tu dosta i otpada koji nije otpad jer mi pravimo im svoje prirodne sokove od toga. Tako da sa onim dropom što ostane, s time hranimo čak i životinje. To je zaokružili smo jedan cijeli ciklus te jabuke koja kad se pripremi, spakira, odvede, ono što bi u nekim slučajima bilo bačeno, mi ne bacamo, već opet koristimo. Budući da im sadašnji kapaciteti nisu dovoljni, u planu je proširenje. Sad smo sami sebi mali, ove godine smo uradili jako mnogo jabuke što se nas tiče naših kapaciteta. Sad iza ovih 10.000 boksova koji se ne vide, tu je jedan prostor identičan kao i ova površina ovdje. Tu se planira gradnja 5.000 tona hladnjače tipa ove koje imamo ovdje. Korisnici proizvoda koje distribuira Frutarija mogu biti sigurni da uzimaju domaće proizvode. Naši svi dobavljači su iz Slavonije, svi. Znači, mi imamo od Rašeljke, Davora, Donjih Andrijevaca, Perkovaca, Đakova, sa Đakova i Trešnjana dolazi, cijele Baranje, odakle na jabuka dolazi, kukuruše, čeras, češnjak nam dolazi iz Baranje, jel? Onda idemo našički kraj, kraj Bizovačkih Toplica, sve to jabuka, sve na ovu stranu do nas. Znači, na ovu stranu prema Zagrebu nemamo nikoga. No na toj strani sada, na primjer, imaju nasade jagoda. A kako bi sve to domaće voće dolazilo do najmlađih, uključili su se u projekt Shema školskog voća i povrća, koji se provodi još od 2013. godine, a od nedavno su pokrenuli i akciju Voće je fora. Projekt Voće je fora je osmišljen u Europi, on je postojao u europskim zemljama i prije, kako je Hrvatska tek 13. godine nastupila u Europu, tako je i taj projekt zaživio
u osnovnim školama od prošle godine, odnosno ove školske godine 16. na 17. i u srednjim školama i đačkim domovima. Projekt je zamišljen da se pokuša educirati djecu od ranog uzrasta koliko je voće bitno u njihovoj prehrani i njihovoj navici. Sama srž projekta je da svaka zemlja nudi djeci ono voće koje u njihovoj zemlji ima dovoljno. Školama koje su se uključile u projekt Shema školskog voća i povrća, Voće Fora, iz ovog se skladišta svakodnevno distribuira svježe domaće voće i to potpuno besplatno, budući da se i taj projekt financira europskim novcem. A sve s ciljem promoviranja zdravih prehrambenih navika kod djece kako bi se spriječila debljina i bolesti uzrokovane neadekvatnom prehranom u dječjoj dobi. Shema školskog voća funkcionira tako da se djeci u škole jednom tjedno tijekom cijele školske godine dostavlja voće i povrće koje im se onda nudi kao zaseban obrok. Javna ustanova za koordinaciju razvoja Splitsko-dalmatinske županije u suradnji s Udrugom ekoloških proizvođača Dalmacije, Dalmacija Eko, na splitskim prokurativima upriličila je najveći sajam ekoloških proizvoda u Hrvatskoj. Ekofjera okupila je više od 50 ekoloških proizvođača iz cijele Hrvatske na splitskim prokurativama. Organizator ovog događanja je javna ustanova RERA, regionalni koordinator, koji ima za cilj povezati obiteljske poljoprivredne proizvođače sa krajnjim potrošačima njihovih proizvoda. Dakle, mi smo organizirali ekofjeru, sajam ekoloških poljoprivrednih proizvoda i proizvođača, da predstave javnosti, u ovom slučaju gradu Splitu, što sve se proizvodi organski. Dakle, naglašavam da su ovo certificirani organski proizvođači, kojih je 50 tu, 25 je iz Splitsko-dalmatinske županije. Ekofjera najveći je sajam ekoloških proizvoda u Hrvatskoj. Na štandovima brojnih tvrtki i OPG-ova mogu se pronaći razni poljoprivredni proizvodi, sadni materijal i ostali domaći ekoproizvodi. Paralelno s ovim događanjem i predstavljanjem njihovih proizvoda, mi u Hrvatskoj gospodarskoj komori organiziramo niz radionica, dakle uz suradnje sa IFAM-om, svjetskom krovnom organizacijom ekoloških proizvođača, sa Svjetskom bankom, sa Svjetskom organizacijom za hranu, za hrvatskim eminentnim stručnjacima, prezentiraju zainteresiranoj javnosti, obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvenicima, institucijama, kratke lance opskrbe hranu. Svi proizvodi izloženi na sajmu imaju i certifikat kojim se potvrđuje ekološki proces od uzgoja do finalnog proizvoda. Što znači da je proizvod certificiran od nadzornog organa, nadzornog tijela, da unutar njega nema pesticida, konzervansa, aditiva, niti bilo kakvih umjetnih bojila. Među izloženim proizvodima ima i onih koji su jedinstveni u Europi. Jedan od njih je i proizvod nastao na OPG-u u Hrvatskoj Kostajnici. Imamo rezance od sušene buče, jedinstven proizvod u Europi. Namirnica je specifična po tome što se može raditi kod tjestenina, gljive ili povrće. Znači, 3 minute se prokuha u kipućoj vodi, 4 puta poveća volumen i bilo koji umak dodate na njih, one poprime okus. Bavimo se uzgojem lješnjaka, konoplje, heljde i lana. Od tih naših ekološki uzgojenih sirovina radimo razno razne oblizeke. Hladno prešana ulja od lješnjaka, od lana, od konoplje, brašna od heljde, od konoplje, od lana. Lješnjak nam je osnovno, imamo 3 hektara lješnjaka, znači i od njega radimo razno razne proizvode. Na sajmu se mogu kupiti i sadnice domaćeg ekozačinskog bilja. Hrvatski proizvod, dolazimo pored Zagreba, znači Vrbovec, i imamo znači ekološke certifikate za apsolutno sve. Partneri na ovom našem projektu su i udruga ugostitelja Gastroget iz Splitskog geta, koji su pokazali interes i do sada su to radili, dakle otkupljuju sve ono što hrvatski ekološki proizvođače proizvode i kroz dakle dodanu vrijednost to nude turistima na tanjuru. Interes za eko uzgojem sve je veći iz dana u dan, no srećom i potencijal takve domaće proizvodnje jednako je velik. Na ovaj način mi možemo koristiti potencijale Splitsko-dalmatinske županije, Dalmatinske zagore, otoka, jer postoji cijeli deseci hektara nekorištenog zemljišta, dakle ekološki čistog zemljišta koje relativno brzo možemo privesti svrci. Dakle, postoji cijeli niz visoko obrazovanih ljudi koji se žele baviti organskim uzgojem,
postoji cijeli niz i cijeli broj manje obrazovne strukture u zaleđu Dalmatinskom i Potocima koji sa dodatnim radom mogu stvarati dodanu vrijednost proizvoda. Gotovo podjednako kao interes za proizvodnju, velika je i zainteresiranost za otkup ovakvih proizvoda. Kakav je plasman na tržištu? Pa mi smo jako zadovoljni, prodajemo svoje proizvode u dućanima zdrave hrane, u malim dućanima, na ovakvim tržnicama, ekološkim putem interneta. Pa imamo slatke probleme kao proizvođači. U principu, svi mi koji se bavimo ozbiljnije tom pričom, vodimo brigu isključivo o kvaliteti. Dakle, količina je neka sporedna stvar. A želimo imati top kvalitetu i takva kao kvaliteta prepoznatljiva se relativno lako plasira na tržište. Uspjeli jesmo, tako da ide, sve je stvar volje, želje. U posljednje dvije godine Splitsko-dalmatinska županija postala je primjer dobre prakse za poticanje mladih visokoobrazovanih osoba na razvoj poduzetništva u sektoru ekološke proizvodnje na nacionalnoj razini. Raz je i ove godine prouzročio štete na brojnim nasadima diljem Hrvatske, pa tako i u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Štete su nešto manje od onih prošlogodišnjih, no nakon svih problema s otkupom, plasmanom, pa sad i ovim vremenskim nepogodama, postavlja se pitanje ima li smisla i dalje se baviti poljoprivredom i voćarstvom. I drugu godinu za redom na brojnim se kulturama zbraja šteta od mraza. Situacija je neizdrživa, ogorčeno poručuju poljoprivrednici i voćari. To je već druga godina za redom kako trpimo ogromne štete i praktički zbog sustavnog uništavanja voćarstva i nepostojanja strategije razvoja voćarstva Hrvatske dolazimo u situaciju da ako nam se ne na adekvatan način pomogne ćemo morati krčiti voćnjake. Za zaštitu od mraza potrebno je napraviti kišenje ili orašavanje. Da bi se to napravilo, potrebno je imati po jednom hektaru oko 500 do 800 kubika vode akumulaciju za jednu noć kišenja. Znači ovdje je bilo dvije godine, znači 1000 kubika vode bi trebali imati. Po cijenama koje su danas od Hrvatskih voda, koje bi mi morali platiti da imamo i koliko košta ta investicija, mi je sami kao voćari nakon ovakve dvije godine uzrokovane štete ne možemo napraviti. Mraz je napravio štetu i u nasadima Antuna Rukavine u Kovačevcu. Na 16 hektara sadi jabuke i breskve, a ovogodišnji mraz, iako ga nije pogodio kao lani, utjecat će ponajviše na otkupnu cijenu. Kod nas je nešto bolja malo situacija nego ove godine. Jedino ćemo vjerojatno imati kod plodova, znači ožegline od mraza. To će naravno utjecati. Utjecat će na kvalitetu i na cijenu i normalno neće biti prva klasa, neće biti industrije, veliki dio. Prošle godine kako je bilo situacija? Prošle godine je bila situacija u jabukama 100% je bila elementarna nepogoda. Evo, za razliku od ove godine gdje je malo bolja situacija, ali vidjet ćemo sve nakon mjesec dana. Otkupna cijena jabuka od 80 lipa pa sve do 1,5 kune po kilogramu ne pomaže voćarima. Trenutno je takva situacija da je u Hrvatskoj prošle godine uvezeno 173 milijuna eura voća, a sama šteta na voćarstvo je bila 70 milijuna eura. Iz toga proizlazi znači da je to 2,5 puta više uveženo voća nego što su bile kompletno štete u voćarstvu lani. Ove godine će biti ista situacija, možda još i teža. I nakon dvije godine sustavnog zanemarivanja šteta od voćarstva i sustavnog zanemarivanja od strane nadležnih, jednostavno bit ćemo prisiljeni krčiti. Krče se već voćnjaci i to na veliko. Naime, prema procjenama, samo na rovišćanskom području iskrčeno je 15 hektara voćnjaka. Najavljuju se i krčenje i iskrčeno je dosta. Dosta naših, oni koji su prvi imali voćnjake, odustali su. Ne znam, evo Željko je rekao, ja mislim da je to 15 hektara do sada. Ono što mi imamo saznanja kad obilazimo teren i to. Znači, možemo reći situaciju. Ljudi, neki manji okreću kao ovim borovnicama, aroni i tako ovo što je kasnije i gdje manja ulaganja nego u jabuke. Zbog cjelokupne situacije voćari traže pomoć od države. Zbog svega toga traži se i pomoć od svih subjekata, od lokalne samouprave općine da oslobodi voćare određenih komunalnih naknada i ostaloga što je moguće da im
omogući da prežive ovu situaciju. Od županije isto tako pomoć kroz određene projekte koji bi mogu biti postati i županijski državni, da se naprave mogućnosti, pretpostavke da bi se mogli zaštititi od šteta i od mraza, a i onda i ostalo, jel, protivgradne mreže i ostalo što je potrebno za suvremeno voćarstvo. Pogled na voćnjake pokazuje pravu sliku stanja u hrvatskom voćarstvu. Sam vijek voćnjaka otprilike je 15 godina, s tim da se prvih 5 godina ne može računati na puni rod. Nakon toga, kao primjerice ovom voćnjaku, 2 godine sa redom stigne mraz, postavlja se pitanje ima li u narednih 7 ili 8 godina pozitive u eksploataciji. Od njive do vrtića i škola, projekti u kojem sudjeluju sisačka obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Među njima i ono Vlade Bukovca koji svoje domaće i svježe proizvode dostavlja u sisačke vrtiće i škole kako bi se najmlađi Siščani hranili zdravo. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo obitelji Bukovac certificirano je na gradskoj tržnici Sisak od samog početka od 2008. Iz godine u godinu, kažu, povećavaju svoju proizvodnju. Ove godine proizvode na površini od 3 hektara. Uz plasteničku imaju i proizvodnju na otvorenom, a bave se proizvodnjom voća i povrća. I tako već punih 13 godina. Proizvodim rajčica, paprika, jagoda, češnjak domaći, luk, grah, visoki, niski grah, više vrsta graha, lubenice, sad smo počeli sa malinama, zimi, poriluk, špinat, salata preko zime, što može stati u plastenike, matovilac, uglavnom tak, sezonski. Jedno beremo, drugo sadimo. Većinu svojih proizvoda plasiraju i na sisačkoj tržnici, kojoj ipak prvenstvo tijekom tjedna uzimaju trgovački centri. Premalo je zasad mušterija na placu radnim danom. Subota nam je najprodajnija, subotom se proda sve, ali radnim danom nam je jako malo ljudi na placu. Nadam se da će se popraviti to. Plasmanom svojih proizvoda Bukovčevi su uglavnom zadovoljni. Uvijek može biti bolje, ali dobro je da se živjet. Prodajem na sisačkoj tržnici, svaki dan sam na placu. Kad imamo voća i te jagode, prodajemo doma na kućnom pragu. I znamo nekad otići i za Liku s našom jagodom, zato što smo rodom iz Like. Računicu koliko su u dosadašnju proizvodnju uložili nisu vodili, kaže Janja. Bolje da ju ne vodimo. A najskuplja nam je proizvodnja, pa ta jagoda. Dosta se uloži, moramo to u foliju kupiti, sadnice moramo kupiti, to ne možemo sami proizvesti, kap na kap, zalijevanje redovito. Jagoda je dosta skupa. No, njihovi proizvodi sada će naći svoje mjesto i u sisačkim vrtićima i školama kao dio projekta Od njive do vrtića i škola. Gradska tržnica je to organizirala. To je bilo malo teže za organizaciju zato što smo prvi u Hrvatskoj, morali smo se snaći u organizaciji što ide prije, što ide poslije. To smo uspostavili, za sad to ide jako dobro. Evo sad smo potpisali ugovor za vrtiće, da ćemo davati našu jagodu u vrtiće, samo sad još je nema tolika velika količina, jagoda tek počinje. Sad kad budemo imali ovaj tjedan veliku količinu jagode, iće višak jagode za vrtiće i koliko bude potrebno u vrtiće. Ujutru se ubere plod, već možemo reći u podne već to skuhano i napravljeno. Znači to nema špricanja, to uglavnom je kopanje i tako. Ove godine smo također ponovo krenuli u certifikaciju. Svake godine se certifikat mora obnoviti. Evo 3.5. smo krenuli u certifikaciju. Za sad imamo 31 obiteljsko gospodarstvo koje je certificirano. Što se tiče certifikacije, mi obiđemo polje, pregledamo površinu koja je zasijana, vidimo da li je usjev dobar, kakva je kvaliteta, koja je tu količina i na osnovu toga dajemo certifikat. Isto tako to sve uslikamo da imamo, da se to vidi da je to ono što ta obiteljska gospodarstva nude. I mislim da je to vrlo kvalitetna roba koja dolazi na tanjure naše djece. I nadam se da će ta suradnja i dalje ostati. Nadaju se tome i obitelji Bukovac, jer iako je posla u poljoprivredi, kaže Janja, puno, od nje se može živjeti. Ja mogu živjeti sa tom poljoprivredom. Je da se puno radi, ali da se živjeti.
A valjda će imati, oni koji su u gradu i koji su u stanu, ti moraju nešto jesti, a mi moramo proizvesti. Inače, na sisačkoj tržnici trenutno je 101 certificirani OPG, što Sisak svrstava u sam vrh hrvatskih gradova po broju certificiranih poljoprivrednih proizvođača, koji na tržnici plasiraju svoje domaće proizvode poput sadnica, voća, povrća, meda i mlijeka. Pa ima i koji traže i kad vide oznaku koje znaju reći, ovo je domaće. Došli smo do kraja još jedne emisije Mir iz zemlje. S vama smo iduće nedjelje, a do tada doviđenja.